Zlatni Dukati, Franjo Josip ili Franc Jozef najpopularniji su zlatnici u Hrvatskoj i na prostoru bivše Austro-Ugarske, a vrlo su cijenjeni i u ostatku svijeta. Dolaze u dvije veličine, mali ili jednostruki te veliki ili četverostruki dukat. Pojam dukat nastao je u srednjem vijeku, a dolazi od latinske riječi ducalis u prijevodu vojvodin novac. Dukat je svoj naslov dobio po Franji Josipu, čiji se lik nalazi na jednoj strani kovanice. Franjo Josip je bio najdugovječniji austrijski car i hrvatsko-ugarski kralj, a vladao je od 1848. do 1916. godine. Utiskivanje lika cara ili kralja na srebrni ili zlatni novac je tradicija stara tisućama godina. Tim činom se vlasniku novca garantira vrijednost novca na teritoriju pod kontrolom vladara. Mali dukat mase je 3,49 grama, a veliki četverostruki 13,96 grama. Dukati imaju visoku čistoću zlata od 98,6%, pa je masa zlata u malom dukatu stoga 3,44 grama, a u velikom 13,77 grama. Zlatni dukati smatraju se investicijskim zlatnicima, što znači da su oslobođeni plaćanja PDV-a i svih drugih poreza. Riječ je o vrlo tankim i neuobičajeno širokim zlatnicima, što im daje visoku dozu estetske elegantnosti. S jedne strane dukata nalazi se lik austrijskog cara i natpis Franz Jos i DG Austrije Imperator, gdje slova DG predstavljaju latinsku frazu Dei gratia, koja znači po milosti Božjoj. Prijevod natpisa s prednje strane malog dukata je Franjo Josip I po milosti Božjoj austrijski car. Na drugoj strani dukata nalazi se carski orao s dvije glave koji u kandžama drži mač i carsku kuglu s križem, te natpis koji u prijevodu s latinskog glasi kralj Mađarske, Češke, Galicije, Lodomerije, Ilirije i nadvojvoda od Austrije. Zlatni dukati Franjo Josip kovani su od 1852. do 1914. a nakon pauze zbog Prvog svjetskog rata, austrijska kovnica novca ih ponovno počinje kovati 1920. Interesantno je da sva izdanja ovog zlatnika iskovana od 1920. do danas imaju utisnutu godinu 1915. Posljednjih 100-tinjak godina povijest Hrvatske, ali i cijele Europe bila je vrlo burna. Došlo je do nekoliko ratova, izmijenilo se nekoliko država, političkih i gospodarskih sustava, a te promjene su uvijek bile vrlo bolne za građane. Na kraju, cijenu svih ratova i uspostave novih država plate obični građani. To se u pravilu događa štampanjem novca bez pokrića i konverzijama valuta, pri čemu štednja građana u nacionalnoj valuti gubi na vrijednosti ili u potpunosti postane bezvrijedna. Budući da je u kolektivnoj svijesti nacije upamćeno mnogo takvih situacija, građani se u potrazi za sigurnošću odlučuju na kupnju zlata, kojeg mnogi smatraju jedinim pravim novcem. Zlato se već tisućama godina dokazuje kao najbolje dugoročno sredstvo čuvanja vrijednosti, a vrijednost zlata temelji se na njegovoj rijetkosti u prirodi. Pri kupnji zlata važno ga je kupiti u obliku u kojem će ga biti moguće lako i po dobroj cijeni prodati, ako dođe do potrebe za prodajom. Zbog toga su upravo austrijski zlatni dukat i Franjo Josip popularni u našim krajevima. U nekim dijelovima Hrvatske mali dukat je čak postao tradicionalni poklon u prigodama kao što su vjenčanja i krštenja te ukras na narodnim nošnjama. Jedan od također ustaljenih običaja bio je štednja u dukatima, što mnogi i dan danas rade. Centar zlata u svakom trenutku u ponudi ima dostupne dukate po najpovoljnijim cijenama, a sve popularniji su i kompleti malih i velikih dukata koji omogućuju kupnju većeg broja dukata uz značajan popust na količinu. Ako vas zanima prodaja dukata, također vršimo i otkup po najpovoljnijim cijenama.